da očekujete od ove većine, znači oporbene, jeste li već s nekim razgovarali, tko je spreman podržati vašu ideju o konstituiranju Sabora i je li imate tu većinu? Razgovore ne prepričavam javno, to sam više puta rekao, ali ako pogledate recimo nastupe pojedinih političkih aktera tijekom jučerašnjeg dana, mogli ste vidjeti da je, na primjer, Možemo takvu inicijativu otvoreno podržalo. Ja neću govoriti u ime bilo koje druge političke stranke, ja neću govoriti u ime Mosta, Domovinskog pokreta, Suverenista, IDS-a ili bilo koga. Ako oni prihvaćaju tu inicijativu, a ne vidim zašto je ne bi prihvatili, jer je ona logična i omogućuje da već sutra počnemo ostvarivati stvari o kojima smo svi govorili u kampanji, kao što je smjena Turudića ili izmjena Lex AP-a, onda je to nešto što oni trebaju reći. Naša ponuda je na stolu, mi razgovore vodimo, ali još jednom, ne prepričavamo. Dakle, ponovit ću još jednom. Niti jedan razgovor, ni sa kim, javno prepričavati neću, niti ću vam javno govoriti s kime sam razgovarao. To bi trebalo biti. Dakle, ispričavam se, nisam čuo drugih. Mi smo ponudu javno iznijeli u petak, znate, dio vas je bio na tiskovnoj konferenciji kada sam rekao da prioritet treba biti konstituiranje Sabora, ponovio sam to još jednom, ponovit ću to i sada. Sada sam točno i objasnio što znači, a vjerujte mi, i u razgovorima sa onima dao sam određene detalje, imena i fotelje u ovom trenutku nisu predmet razgovora, postat će ako postoji volja da se ovo dogodi. Međutim, niti jedno ime neću unaprijed govoriti dok ne bude usaglašeno sa drugima. Izvolite. Bili li preuzeli tu odgovornost da budete predsjednik Sabora? Niti jedno ime neću govoriti prije nego što bude usuglašeno sa drugima. Hrvatski Sabor je konstituiran izborom predsjednika Hrvatskog sabora. Točno. U slučaju da potencijalni vaši partneri koji bi pristali na ovaj vaš plan traže da predsjednik Sabora ne bude iz SDP-a, pristali na tom listu. Upravo sam rekao da je prvi korak vidjeti postoji li spremnost da se to napravi, a onda razgovaramo o tome tko bi preuzeo koju funkciju. A o imenima neću govoriti, dok pitali ste me da ograničim ime na jedan broj zastupnika, neću to učiniti. Niti jedno ime, niti jedna politička opcija iz koje bi to ime dolazilo, neće od moje strane biti izgovorena prije nego što to usuglasim sa drugima. Zato, dopustite da završim. Zato i ljudi s kojima razgovaram imaju povjerenje u mene, jer ti razgovori van izaći neće.